Bok, ja sam Ana iz Ritma stvaranja i danas ću pričati o osjećaju prirodnosti u poslu. Prije nego nastavim s tim, podsjećam vas da držim treninge 1 na 1, imam meditacije ponedjeljkom i live-ove na Instagramu i YouTube-u. Ok, zašto vam snimam ovo? E sad ću vam točno reći zašto. Zato jer me jedna klijentica koja ima prodaju pitala, dobro, ako je meni nešto prirodno, idem u krajnju sliku gdje mi je prirodno, da mi prodaje, ide ovo, ono, ti si rekla da moramo razmišljati iz krajnje scene. Je, to je istina. Ali ljudi, prije nego što uopće, znači to sam rekla i za ljubav, ali ovo je baš bitno, full bitno za posao. Prije nego što uopće krenete u zadnju scenu, zapitajte se da li vi cijenite to što prodajete. Znači to može biti roba, to može biti vaše znanje, to može biti nekakav vaš rad umjetnički, uopće nije bitno što prodajete. Zapitajte se da li cijenite to što prodajete. I vi koji radite za nekog u nekakvim uredima, vi prodajete nešto jer vi za to bivate plaćeni. Znači, da li cijenite to što vi donosite u taj posao? Ako vi ne cijenite sebe i svoj rad, neće ga nitko cijeniti. Ono što sam primijetila, meni već par ljudi reklo, kao, kak imaš tako slabe, kak si imala tako slabe preglede, imala si, ne znam, 400 ljudi ti je bilo pretplaćeno do travnja ove godine. Kako to ono, toliko zanimljiv kanal sa toliko zanimljivih informacija imao i tako malo pretplatnika. Pa naravno, zato jer ja tad, kad sam tek počela voditi ovaj kanal, kad sam se tek počela baviti žešće malo sa onim što radim danas, sam imala tisuću sumnji u to što ja radim. I dok ja nisam sebe posložila da ja dajem svoj maksimum, da ja volim to što radim i da ja to cijenim, dotle nisu ni drugi, jer smo rekli everyone else is you pushed out. Vama će ljudi donositi ono što vi stavljate na stol. Oni će vam samo zrcaliti vaša uvjerenja. Znači, ako prodajete robu, nemojte stavljati popuste. Ljudi, cijenite to što prodajete. Ako ne cijenite, ako mislite da prodajete smeće, promijenite robu. Ako mislite da ono što vi jeste i ono što vi radite ne vrijedi, promijenite uvjerenja. Znači, ljudi, da bi nešto netko smatrao kvalitetnim, vi morate to smatrati kvalitetnim. I onda što znači razmišljanje sa kraja? Da se vratimo. Razmišljanje sa kraja vam je ovo. Ja znam koliko moja roba cijeni. Ja znam koliko moja roba vrijedi. I ja znam koliko je moja roba cijenjena. I stoga i drugi cijene moju robu i znaju koliko vrijedi. Ja znam koliko vrijedi proizvod koji ja stavljam na tržište. I znam da svaka roba ima svog kupca. Meni dolaze ljudi koji cijene moj rad. To želite imputirati u sebe. Što god radili, nebitno je bili odgojiteljica u vrtiću, profesorica u školi, bili prodavač u dućanu, ili nekakav ogroman inženjer na nekoj full visokoj poziciji, direktor, uopće nije bitno. Vi nešto prodajete. Vi sebe morate cijeniti. I onda će vas cijeniti i ostali. Znači, najbitnije vam je da vam u poslu bude prirodan osjećaj da je ono što vi nudite cijenjeno. Da ono što vi nudite je kvalitetno. Znači, to je ono što želite imputirati. Ja dajem kvalitetnu robu. Ja prodajem kvalitetan posao. Ja radim kvalitetne stvari. Ja sam cijenjena. Ja cijenim sebe. I stoga me drugi cijene. Želite povećati prodaju? Moji kupci koji dolaze imaju love i cijene ono što prodajem. To vam treba biti. Treba vam biti prirodno da ekipa koja vam dolazi ima love za to. A oni, čak i koji nemaju, će naći lovu za to jer vi znate koliko to vrijedi. Dobro? Znači, želite imati uspješan posao. Prvo, mindset. Ja vrijedim, moja roba vrijedi. Ljudi koji mi dolaze cijene to što ja prodajem i imaju novaca za to. Dobro? To je najbitnije. I ostalo će ići samo po sebi. Daleko od toga, gledajte, ja poklonim, znači na svakom live-u ja poklonim svoj trening. Poklonim ga. Ja ne dajem popusta.
Ja ne dajem popust, ja poklanjam. Zato jer znam koliko to vrijedi, znam koliko će toj osobi to donijeti. Fućkaš popusta. Ja ne dajem popust na svoju robu, jer ja znam koliko će nekom pomoć trening koji ja odrađujem. Tako želim da se i vi postavite prema onome što vi radite. Cijenite svoj posao. Ako ne volite to što radite, zapitajte se što bi voljela ili volio raditi i krenite se kretati u tom smjeru. To ne znači da ćete dati otkaz momentalno na ovom poslu koji imate, ali počnite se graditi da za godinu dana vi možete mirne duše reći: ja volim svoj posao koji radim, ja se cijenim, ja se poštujem, ja znam što ja stavljam na tržište i znam koja je vrijednost toga i ljudi koji mi dolaze poznaju tu vrijednost, cijene tu vrijednost i imaju novaca da to plate. Dobro, i ja vam garantiram, bit ćete uspješni na način na koji sad ne možete ni zamisliti. Ok, uživajte u danu i vidimo se ubrzo. Ćao!